i danas igramo Truck Simulator. Ja sam već i presuo neke misije, ali došao sam do treće i sad uspjet. I počinjemo. Sam da uđe. Malo smanjim zvuk, ne čuje se moj glas. Eto, sad ću početi. Ništa, igrat ćemo 3 puta, ako sad ne uspijemo ništa.
nesreća. Ide u treća sreća. Ima tako hakovati. On je igrao sa nama Farming Simulator 14. Ovo djeca ne smiju gledati od 5 do 6 godina. Ova vidim. Jer mogu pogledati sa kamionom. Igračkom. Nije. Ne znam, birate znači. Od 1 do 6 godine djeca to ne smiju igrati. Ovo pokušavate. Ja upravljam svijet. Jer mogu i sa biciklom. Eto ko je ovo, sad što sam pao. I to je bilo... I to je bilo to. Ostavite like i komentar. Jel vam se sviđa ova igrica ili ne sviđa.